Odlazimo sada uživo do Bona, s nama je Andrea Jung-Grim sa Deutsche Wellea. Dobar vam dan, dobrodošli u program N1. Dobar dan. Kao i svakog utorka analiziramo sve ono što se događa kako u Njemačkoj, tako i općenito u Europskoj uniji. Vijest koja se iz njemačkih medija prelila i u hrvatske ponovno, a vezana je originalno za Hrvatsku, je priča o Bayernovom golmanu Neueru i njegovom pjevanju Thompsonove pjesme Lijepa li si. Bild je bio taj koji je možda najžešće napao Neuera, ustvrdivši da pjeva pjesmu skandaloznog desničarskog benda. Podsjetio je i na sve kontroverze oko Thompsona. Nakon toga je reagirao i sam Thompson. Kakva je trenutno situacija s tom temom u Njemačkoj? Pa to je još uvijek tema, o tome se uvijek još puno piše. S tim da dobar dio medija prenosi isto što je napisao Bild, dakle da se radi o Thompsonu koji je, kako oni pišu, desničar, koji koristi sporni ustaški pozdrav Za dom spremni, i da se u toj pjesmi spominje Herceg Bosna koja je dio susjedne Bosne i Hercegovine i da je Hrvatska navodno imala teritorijalne pretenzije prema tom dijelu Bosne i Hercegovine. I sad se postavlja pitanje u njemačkim medijima koliko je Manuel Neuer uopće znao što pjeva i koliko on zna hrvatski. Njegov menadžment je ustvrdio da on hrvatski ne zna. Mada postoje druge informacije, navodno je on dosta jezik naučio od svojih prijatelja, kao što je njegov trener i kum Toni Tapalović. On se isto također druži i sa Rakitićem koji ga je baš jučer uzeo i u obranu što se tiče tog slučaja. I ja sam vidjela taj video na YouTubeu i pogledala sam se ga par puta. Meni osobno djeluje kao da on dobro zna što pjeva i kako pjeva i vidi se da mu se pjesma stvarno sviđa. Dakle, on prilično sigurno pjeva tekst. Hoće li se ovo zadržati u kategoriji neke zanimljivosti kojima se mediji bave neko vrijeme ili bi se mogla razviti i u nešto ozbiljniju raspravu? Pitam to uz ostalo i zbog toga što je Thompson jučer tvrdio na Fejsu da mu se javljaju pojedini novinari Bilda koji se ispričavaju da će on ta svjedočenja objaviti. Pokušavaju reagirati i neki navijači iz Hrvatske. Pa ne znam. Meni se to sve čini kao neka ljetna tema. Sad je ljeto, da nema korone ne bi mediji baš imali puno o čemu pisati. Tako da mi se sve to čini da će to vrlo brzo prestati biti tema u njemačkim medijima. A to što se tiče Thompsonove objave, ja sam to isto pročitala. I on, koliko sam ja shvatila, piše da mu se Bild, baš kao Bild, ispričao zbog toga. Ja sam pogledala i na stranice Bilda i tamo ne vidim ništa u tom smislu. Jedino što još uvijek stoji je ta priča oko Manuela Neuera i o tome kako je Thompson desničar i koristi sporni pozdrav Za dom spremni. Spomenuli ste kako je korona vjerojatno jedna od ključnih tema i u Njemačkoj. Kakva je trenutno situacija tamo? Pitam to uz ostalo i zbog toga što ovdašnji turistički poduzetnici djelatnosti sa strepnjom gledaju na bilo kakvu komplikaciju koja bi se mogla dogoditi na vrlo važnim tržištima za Hrvatsku, među njima i Njemačka. Znam, to je stvarno tako, ali i tu je bio Bild koji je po mom mišljenju izvještavao prilično senzacionalistički. Prošli tjedan je izašla brojka da je u Hrvatskoj broj novozaraženih porastao za 230%. I Bild je to objavio u svom online izdanju kao naslov Korona ponovo u Hrvatskoj, 230% novozaraženih i ispod podnaslov Planirate li godišnji odmor? Što naravno prilično sugestivno zvuči kao nemojte u Hrvatsku, u tom stilu. Tako sam bar ja to osobno doživjela. I te kasnije u tekstu se onda pojašnjava da tih 230% stvarno je, ali ako je bilo, budući da je bilo vrlo malo slučajeva prije toga, dakle 230% od vrlo malo slučajeva, opet ne mora biti da je to neka stvarno zabrinjavajuća pojava u Hrvatskoj. To se objašnjava, ali te kasnije u tekstu. Sad koliko ljudi pročitalo tekst do kraja, to je isto pitanje. Naravno, ali, i onda je pitanje naravno koliko Njemci, upravo to, koliko su Njemci u ovom trenutku zainteresirani uopće za napuštanje Njemačke i koliko odlazak recimo na Jadran smatraju rizičnim.
Pa to je to i Njemci su tu koronu vrlo ozbiljno shvatili i očigledno se mnogi boje. Tako da većina Njemaca će ove godine ostati kod kuće ili će ići na odmor unutar Njemačke, što je naravno za njemački turizam jako dobro i njemački političari su stalno sugerirali ljudima da je najpametnije da ostanu kod kuće i da ne putuju nikud izvan granica, što su naravno radili zato da bi malo popravili šanse njemačkog turizma, ali inače Njemačka na prvom mjestu za njemačke turiste. Dakle, oni inače vrlo rado provode godišnji odmor u svojoj domovini, pa će ove godine to činiti još više. Ali svejedno njemački turizam će također imati problema jer oni isto dobrim dijelom ovise o stranim gostima, dobrim dijelom i o gostima iz Amerike i Azije. U ovoj situaciji naravno da ti gosti neće dolaziti. Što se tiče pravila ponašanja u Njemačkoj, kako oni funkcioniraju, koliko se građani drže dosljedno onoga što je propisano? Ovdje u Hrvatskoj se gotovo iz dana u dan vode rasprave o tome što je potrebno, je li prerano ili prekasno uvedeno, nema sankcija, a s druge strane se zahtijeva malo više truda od građana, maske nisu tako jeftine kao što su nekad bile i tako dalje i tako dalje. Pa u Njemačkoj se prilično ljudi drže svih tih propisa. Kad idete u trgovinu, obavezne su maske, kontrolira se i na ulazu koliko je ljudi u trgovini. Dakle, prilično ozbiljno su shvatili tu krizu. Ali sad je, na primjer, isto jedna velika tema u njemačkim medijima, baš jučer i danas, Majorka. Tamo su njemački turisti snimljeni kako razuzdano slave, pjevaju, grle se, uz prilično alkohola najvjerojatnije i to je sad izazvalo brojne rasprave u Njemačkoj, zgražanje kako se mogu ponašati tako ondje, naravno bez socijalne distance i maski i svega što bi bilo u stvari potrebno. I to je izazvalo velike kritike ovdje. A i sami stanovnici Majorke su prilično ljuti jer se boje da bi opet mogao porasti broj slučajeva kod njih, pa bi ovo malo turizma što se sad tek počelo kod njih malo kretati i to bi moglo ponovo biti onda ponovo nestati. Dakle, Njemci nisu rado viđeni turisti na Majorci momentalno. Još jedna tema koja je vezana za koronu tiče se Njemačke, odnosno Njemačka je ta koja će vrlo vjerojatno biti ona koja će diktirati konačna pravila, jest pitanjem pomoći za oporavak nakon korona krize. Njemačka je u ovom trenutku, čini mi se, upravo ona država koja će presuditi u ovom sukobu između štedljivih ili škrtih država, ovisno o tome tko bira nadimak za zemlje koje se protive većem udjelu bespovratne pomoći i s druge strane zemalja, prije svega juga Europe, koji traže što hitniju i što veću pomoć. Kako u ovom trenutku njemačka politika vidi ono rješenje za koje bi se trebalo zalagati na europskom nivou? Baš jučer je u posjetu u Berlinu bio talijanski premijer Conte i razgovarao s Angelom Merkel. Nakon toga je Angela Merkel izrazila uvjerenje da će se vrlo brzo postići dogovor oko paketa mjera pomoći za suzbijanje krize izazvane koronom. I apelirala je ponovo na solidarnost cijele Europske unije, a apelirala je i na njemačke građane i napomenula je da moraju misliti na to da je stabilno unutarnje tržište u Europskoj uniji i za Njemačku jako bitno, jer Njemačka jako puno izvozi baš unutar Europske unije. I ona je izrazila uvjerenje da bi dogovor uskoro mogao biti postignut. Međutim, taj dogovor naravno može u konačnici biti više onakav kakvim ga recimo priželjkuju Italija ili Španjolska, a mogo bi više ličiti na ono za što se zalaže Nizozemska. Vaša procjena tko će u konačnici tu više uspjeti, recimo to tako, izgurati priču na svoju stranu? Čuli smo iz Italije odgovor na kritike koje dolaze prije svega iz Nizozemske o tome kako su zemlje juga neozbiljne i kako očekuju da netko drugi plati njihove račune, kako je Italija ta koja plaća sama više nego sve ove zemlje koje su se same svrstale u skupinu štedljivih zemalja zajedno. Da, to je istina i to se vrlo često nažalost zaboravlja.
Moja osobna procjena, mislim teško je sad procijeniti, to se iza kulisa se puno toga događa, puno se pregovara, ja pretpostavljam da će tu biti potrebni neki kompromisi, ali ja mislim da će Angela Merkel, da je ona dovoljno jaka i njezina riječ dovoljno jaka i ima podršku Europske komisije, da će ona uspjeti dovesti taj paket pomoći na pravi put onako baš kako bi ona to željela. Možda će tu i tamo napraviti neke ustupke, ali u globalu mislim da će to biti to. Za kraj, Andreja, samo imali kakvih reakcija na upravo održane izbore u Poljskoj? Naime, uz to što su se sukobljavali oko ljudskih prava, kandidati su se uz ostalo upravo Njemačkom bavili u ovom predizbornom razdoblju. Da, ima puno reakcija jer za Njemačku je Poljska izuzetno važna, ne samo politički nego i gospodarski i tu je bilo nekih vrlo negativnih tonova za vrijeme predizborne kampanje. Predsjednik Duda je otvoreno optužio njemačku vladu i pojedine njemačke medije da lobiraju za njegovog protukandidata i čak je Poljsko ministarstvo vanjskih poslova pozvalo na razgovor njemačkog veleposlanika u Varšavi što se tiče te teme. I sad Njemci jedino što pozitivno ocjenjuju da je Dudi ovo zadnji mandat, ocjenjuju i pozitivnim to što je očigledno njegov protukandidat postigao relativno dobre rezultate i u njemu vide nekoga ko će možda ujediniti oporbu i da bi Poljska za koju godinu na idućim izborima mogla krenuti možda u nekom drugom smjeru. Hvala za sada na ovoj analizi. Naravno, sluškivat ćemo europska zbivanja i dalje i sljedeći tjedan ponovno ćemo se družiti sa Deutsche Wellom. Andreja Jung-Grim javila nam se uživo iz Bona. Doviđenja.